I dobrodošli u još jedan dnevni pregled kriptovrsa. Nakon jučerašnjeg povlačenja ispod $103.000, Bitcoin je danas u jednom trenu blago porastao iznad 105K. I dok dugoročna struktura ostaje bikovska, kratkoročno kretanje cijene BTC-a ovisit će o potvrdi o uvjerenju investitora da je lokalno dno iza nas. A mi vam danas između ostaloga donosimo. ETF-ovi i stablecoini vraćaju optimizam. Analitičari vide rane znakove povratka bula. I pritisak prodaje Bitcoina popušta, ali čeka se održiv povratak potražnje. Sve izvjesniji prestanak shutdowna američke vlade do kraja tjedna. SoFi banka postala prva nacionalno ovlaštena banka u SAD-u koja nudi trgovanje kriptovalutama uz tradicionalno bankarstvo. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Bitcoin je tako jučer popunio takozvani CME gap i sada pokušava uspostaviti razinu podrške na $105.000. U trenu snimanja ovog videa ipak se povukao i to ispod 103K, a hoće li mu poći za rukom osvojiti razinu podrške na $105.000, ovisit će o brojnim faktorima, no neki podaci unatoč ovakvoj cijeni zovu na optimizam. Primjerice iz analitičke platforme CryptoQuant izvijestili su da je stanje BTC-a na burzama doseglo najnižu razinu ikada, što je jasan signal mogućeg šoka ponude, odnosno povećanja oskudice. Potom su iz Look Chaina izvijestili da je Circle iskovao novih $500 milijuna svog USDC stablecoina, nakon što je Tether dan ranije na tržište bacio milijardu USDT-a. Ukupno su dva najveća izdavatelja stablecoina od prošlomjesečnog pada tržišta iskovali $12,25 milijardi USDT-a i USDC-a. To naravno doprinosi likvidnosti na tržištu, podržava volumen trgovanja i potiče rast. Slično ukazuju i jučerašnji rezultati američkih spot BTC ETF-ova. Naravno, pod uvjetom da se ne radi o slučajnoj iznimci, o izoliranom jednodnevnom izboju optimizma. Naime, ETF-ovi su utorak zabilježili čak $524 milijuna priljeva, što je najveći dnevni iznos od neposredno nakon što je vodeća kriptovaluta 6.10. dosegnula za sada rekordnih $126.000. Inače, od pokretanja u prvom mjesecu 2024. Bitcoin ETF-ovi su kumulativno privukli više od $60 milijardi, a volumen trgovanja u tom razdoblju sada se približava prekretnici od $1,5 bilijun. Govoreći o lošim rezultatima ETF-ova u posljednje vrijeme, analitičari K33 Researcha, predvođeni Vetle Lundeom, ističu da tokovi imaju tendenciju kretanja u valovima, a razdoblja odljeva pak imaju tendenciju biti kratkotrajna u usporedbi sa razdobljima priljeva. Nedavni pritisak prodaje od strane ETF-ova smatramo privremenim odrazom smanjenja rizika i očekujemo da će 30-dnevni tokovi u buduće imati uzlazni trend, kaže Lunde. Iz Swiss bloka navode da pritisak prodaje na vodeći kripto popušta. Nakon što je obranio kritičnu zonu od 100K, sljedeći potez BTC je konsolidacija i potom napad na razine od 108 do $110.000. Pritisak prodaje se smanjuje, a BTC pokazuje rane signale bikovskog preokreta, zaključuju iz Swiss bloka. Analitička platforma Glassnode u svojem izvješću kao signal ublažavanja prodajnih pritisaka navodi pak jedan važan tehnički pokazatelj, konkretno oporavak indeksa relativne snage ili RSI-a od vrijednosti ispod 30. Međutim, iz Glassnode i dalje smatraju da je uvjerenje investitora o rastu BTC-a ograničeno. I dok su neki investitori i dalje zabrinuti zbog mogućeg kraja bikovskog tržišta, analitičari Bitfinex burze vide trenutni period kao fazu konsolidacije usred ciklusa, a ne kao kaskadnu rasprodaju. Trenutna korekcija pokazuje strukturu zapanjujuće sličnu onima uočenim u 6. mjesecu 2024. i 2. mjesecu 2025. Radi se o ključnim točkama infleksije gdje je Bitcoin balansirao između oporavka i dublje kontrakcije.
Također, trenutni pad usko se podudara s prosječnom veličinom prethodnih korekcija sredinom ciklusa, pri čemu je svaka korektivna faza od početka trenutnog bikovskog tržišta 2023. dosegla otprilike 22% od tadašnjeg cjenovnog maksimuma prije preokreta, kaže iz Bitfinexa, dodajući da je oko 72% ponude BTC-a još uvijek bilo u profitu kada je Bitcoin pao na $100.000, što je dobar signal za konsolidaciju usred ciklusa. No zaključuju kako će širi oporavak ipak zahtijevati obnovljeni priljev potražnje od institucionalnih i maloprodajnih sudionika. A kao sponzora današnjeg videa predstavljamo vam potencijalni meme hit pod imenom Pepe Meme. Prije svega treba reći kako ovo nije nagovor na kupnju ili financijski savjet, jer kripto je rizičan, a pogotovo meme tokeni. Tim koji stoji iza projekta želi pokušati barem dijelom ponoviti uspjeh originalnog Pepea, koji je ranim investitorima donio i do 40.000% zarade na njihova ulaganja. Ova nova iteracija Pepea lansirana je na Solani, jer kao što je poznato, Solana je ultimativni meme blockchain, a Pepe Meme se želi pozicionirati kao jedan od glavnih igrača na meme tržištu te privući val malih ulagača koji traže prilike visokog rasta, ulagača koji žele ući u projekt po niskim cijenama prije nego se token izlista na DEX-ovima i vodećim CEX-ovima. A prema navodima iz tima, Pepe Meme je upravo pred listanjem na jednoj Tier 1 centraliziranoj mjenjačnici, što bi moglo imati snažan utjecaj na cijenu. Treba spomenuti kako je Pepe Meme više od samo još jednog meme tokena s obzirom na svoj sveobuhvatan ekosustav. Primjerice, u Step to Earn igru planira se i Pepe Pad, platforma za pokretanje vlastitih meme tokena. Naravno, u srcu ekosustava se nalazi Pepe Meme token koji će imati stvarnu korisnost. Sve transakcijske naknade, uključujući one na Pepe Padu, plaćat će se upravo Pepe Meme-om. A za sve vlasnike tokena planiran je i veliki airdrop. Projekt je u kratkom vremenu stekao ogromnu zajednicu koja broji više od 46.000 članova na Telegramu i nevjerojatnih 3,2 milijuna followera na X-u, što signalizira snažan interes investitora. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, tokene možete kupiti na službenoj stranici, link na koju se nalazi u opisu ovog videa, i to cijelim nizom različitih kriptovaluta. A obnovljeni priljev potražnje mogao bi se zahuktati kada se razriješi neizvjesnost koja proizlazi iz shutdowna američke vlade. Prema posljednjim vijestima, to bi se trebalo dogoditi do kraja tjedna, nakon što je Odbor za poslovnik Zastupničkog doma Kongresa odobrio zakon o financiranju koje je ranije usvojio Senat, a čiji je cilj ponovno otvaranje saveznih agencija. Ovo je proceduralni potez koji omogućuje da se zakon u cijelosti iznese pred Zastupnički dom danas krajem dana. Dakle, prilično je izgledno, naravno ne i sigurno, da bi do kraja tjedna američka vlada ponovno trebala krenuti s radom nakon najdužeg shutdowna u povijesti SAD-a, koji sada traje 43 dana. A novu potražnju će sasvim sigurno donijeti i otvaranje TradFi institucija prema kriptu. Divovi s Wall Streeta ulaze u svijet digitalne imovine, doduše oprezno i polako, ali očito je interes korisnika prevelik da bi više mogli ignorirati kripto. I dok Morgan Stanley, JP Morgan i ostatak najvećih taj korak rade na mala vrata, dopuštajući primjerice izloženost kriptovalutama samo klijentima visoke kupovne moći ili odobravajući Bitcoin i Ether kao kolateral za kredite, SoFi banka ušla je u kripto all-in kao prva nacionalno ovlaštena banka u Sjedinjenim državama koja nudi trgovanje kriptovalutama uz tradicionalno bankarstvo. Nova usluga SoFi Crypto omogućuje korisnicima bankarstvo, posuđivanje, ulaganje, a sada i kupnju, prodaju i držanje kriptovaluta na jednoj reguliranoj platformi. Korisnici SoFi platforme mogu pristupiti vodećim kriptovalutama kao što su Bitcoin, Ether i Sol, a u budućim ažuriranjima bit će dodano još više digitalne imovine. Platforma je izrađena i za početnike i za iskusne investitore, kombinirajući jednostavnost s profesionalnim mogućnostima trgovanja. SoFi Crypto tako pruža siguran i reguliran put za korisnike za ulazak na tržište digitalne imovine. I to je dobro za industriju, jer prema podacima 60% onih koji već posjeduju kriptovalute radije bi trgovali s licenciranom bankom nego s nekom kriptomjenjačnicom.
Osim trgovanja, SoFi ima za cilj dalje implementirati blockchain u svoj ekosustav. Tvrtka uvodi blockchain kao tehnologiju za poticanje globalnih sustava doznaka. To korisnicima omogućuje brže i jeftinije obnavljanje međunarodnih transfera novca. Namjerava izdati i stablecoin vezan uz američki dolar kako bi optimizirala prekogranična plaćanja. Također je cilj integrirati kriptovalute u kreditne i infrastrukturne proizvode. Platforma tvrdi da će uvesti blockchain u sve sfere svojih usluga. A ranije spomenuti JP Morgan lansirao je pak svoj depozitni token na Coinbase-ovoj Base mreži, označavajući prvo pokretanje izvornog platnog proizvoda na javnom blockchainu. Bankarski div je institucionalnim klijentima predstavio JPM Coin, omogućujući trenutne transakcije putem te Ethereum Layer 2 mreže 24 sata dnevno, umjesto da traju više radnih dana. A altovi po starom dobrom običaju, mahom u crvenilu, čekaju da se Bitcoin trgne i pokrene tržište. No, nije da nema i onih s pozitivnim izvedbama, ali ni blizu onoj jučerašnjoj Uniswap-a koji je skočio prema $10 nakon što je ta decentralizirana burza objavila svoj prijedlog trajnog spaljivanja Uni tokena nazvan Unification, a kroz naknade za funkcioniranje protokola. Iako se danas Uni povukao na $8.20, čini se da su mnogi uvjereni da će Uniswapov token snažno gore. Blockchain tracker Look on Chain na X-u je izvijestio o transakciji u kojoj je upleten bivši izvršni direktor BitMEX-a Arthur Hayes, koji je u jednoj transakciji kupio 28.670 tokena u vrijednosti od $244.000. Kupnja se dogodila nedugo nakon što je Uniswap predstavio Unification. A Kyung Ju, izvršni direktor CryptoQuanta, u objavi je na X-u objasnio da je šok ponude za Uni neizbježan, što bi moglo uzrokovati paraboličan rast cijene. A što se današnje izvedbe vodećih kriptovaluta tiče, Ether je bez pomaka tik do $3.500. No čini se da unatoč prigušenosti tržišta veliki investitori gomilaju, odnosno da koriste pad kako bi akumulirali značajne udjele. Ončani podaci otkrivaju tako niz velikih kupnji od strane institucionalnih ulagača. Novo kreirani novčanik kupio je prošle srijede 10.000 Ethera u vrijednosti od otprilike $34 milijuna, dok je Ethereum formirao lokalno dno. Isti je subjekt potom jučer kupio još 10.000 komada, prema podacima Arkham Intelligence-a. Odvojeno, još je jedan kit stekao 24.000 Ethera putem izvanburzovne iliti OTC platforme Galaxy Digitala. Najznačajnija kupnja, međutim, došla je od velikog investitora koji je u srijedu kupio gotovo 59.000 AV Ethera vrijednih $206 milijuna. Aktivnost sugerira da veliki igrači trenutne razine cijena vide kao stratešku priliku za kupnju. XRP je na $2.41 s dnevnim minusom od 1,8%. No već ovaj tjedan Ripple Bitcoin mogao dobiti značajan katalizator u vidu početka trgovanja Canary Capital Spot XRP ETF-a. Ovaj bi fond bio drugi koji bi američkim ulagačima pružio izloženost XRP-u nakon debija Rex Osprey XRP ETF-a u 9. mjesecu. Uspješno lansiranje ETF-a moglo bi proširiti bazu likvidnosti XRP-a i potencijalno potaknuti priljeve od registriranih investicijskih savjetnika koji su prije izbjegavali izravnu izloženost kriptovalutama. Treba spomenuti da Canary ETF pruža potpunu izloženost XRP-u za razliku od Rex Ospreyovog, koji posluje prema zakonu o investicijskim društvima iz 1940. i nudi samo djelomičnu izloženost putem mješovite strukture imovine. Djelomična izloženost rezultira višim troškovima praćenja i manje povoljnim poreznim tretmanom. A BNB se trguje po $965 s dnevnim padom od 1,4%, dok je Sol zaronio 2,3% na $158. Solanine Coin tako i dalje ne uspijeva profitirati na svojim ETF-ovima koji za razliku od Bitcoinovih i Ethereumovih ne znaju za odljeve od kada su debitirali, a do sada su privukli više od $350 milijuna. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX s padom od 0,5% i cijenom od 29 centi i Doge koje je u dnevnom minusu 1,4% i ruke mijenja po 17 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda.
Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!